Put koji je prepješačio od Skoplja, glavnog grada Makedonije, do svog rodnog Mahoja u Zavidovićima u centralnoj Bosni, autor je opisao u jednoj rečenici: tražeći Bosnu našao sam sebe, tražeći sebe našao sam Bosnu. Osjećanje da sam tu, što bi rekli Francuzi, šesua kod sebe, i ova promocija ovdje, recimo u Tešnju, i ona što je bila u Zavidovićima za prvo izdanje i tako dalje, i ova u Zenici u Sarajevu, to su promocije koje su na neki način najbliže mom osjećanju pripadanja i konačno je karakteru ove knjige, mada je ona ima i svoje univerzalne horizonte, i svakako to jeste jedna vrsta unutrašnjeg ispunjenja, eto da ne govorimo tim bankarskim jezikom vraćanja nekog duga, jer se nisam zaduživao koliko što znam, ali jesam osjetio da je ovo i isto tako neki doprinos svemu onome što je Bosna i kao pojam i kao porijeklo i kao kulturna matrica na neki način poklonila meni. Roman je objavljen u sarajevskoj izdavačkoj kući Konektum i već je doživio dva izdanja. Zasigurno će neke generacije koje dođu poslije nas, koji neće biti opterećeni ovim nekim lokalpolitičkim temama, slaviti jednu pojavu, jednu istinu da je nekada ovdje rođen i veoma kratko živi u Bosni, svega 12 godina, nakon toga preseli u Skoplje, naš Ferid Muhić, ali cijelo vrijeme, kako to u romanu objašnjava, tražio Bosnu i tražeći Bosnu našao sebe, pa kad je tražio sebe, našao je Bosnu. I to su, znači, ono što smo i na promociji ovdje govorili, jedni pored ovog vanjskog okvira, da tako kažem, ovaj unutarnji sadržaj ovog romana je zapravo jedne prekrasne slike i opisi Bosne onoga doba kada je on hodao, i 70. godina, jedna prekrasna slika moralnosti tadašnjeg čovjeka Bosne i tako dalje. To su, znači, zrcala u kojima ćemo se mi generacijski moći ogledati. Vrlo mi je drago što sam u Tešnju posebno, kao što ste rekli, ovo nije prvi put, ali svaki put je jednako radosno i uzbudljivo i, da kažem, prosvjetljujuće, kao što je bilo i prvi put. Akademik Ferid Muhić je kao dječak pješačio iz Bosne do Skoplja, gdje je proveo svoj životni vijek. Zato putovanje kaže kako je obilježilo njegov život. On je kazao kako priča o ovom putovanju i nije priča o osjećanju, nego je sjećanje samo veliki grumen sjećanja, neobrađen i nebrušen, sa primjesama svih nanosa koje je vrijeme dnevnog i noćnog putovanja ostavilo. Njegovo rodno selo Mahoje u srcu Tajana ostavilo je najveći pečat u njegovom životu. Tajan je planina. I ona je planina na čijim obroncima je zapravo i moje selo Mahoje, ali ono u samom središtu Bosne, i ona je ono njeno, da kažem, i gravitacijsko jezgro, a ima i jednu duboku notu mističnosti u tom pojmu Tajan. Planina je inače sinonim za neku vrstu univerzuma koji je još neistražen, nepoznat, tajnovit. I tajna Bosne je u Tajanu, u tom smislu je to bilo to. Profesor dr. Ferid Muhić rođen je u selu Mahoje, općina Zavidovići, magistrirao i doktorirao na Filozofskom fakultetu u Beogradu, predavač je na mnogim univerzitetima širom svijeta. Objavio je veći broj naučnih radova i 4 knjige poezije.